Assalamu alaikum, poštovani gledalci, gledate emisiju Ramazansko biserije. U zadnjih nekoliko emisija govorili smo šta je takvaluk i njegove važnosti za čovjeka. Danas govorimo o tome šta trebamo uraditi da budemo bogobojazni. O tome će nam nešto više reći profesor dr. Akbar Ejbi. Profesor, assalamu alaikum i evo bojru. Alaikum assalamu alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tahirina wa ashabihi al-muntajabin. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Neka je hvala Allahu, gospodaru svjetova, i neka je Božji blagoslov s našim prvakom Muhammedom, porodicom njegovom čistom i drugovima njegovim plemenitim. U današnjoj emisiji govorit ćemo o tome je li takvaluk egzistencijalna zbilja ili je čisto umska tvorevina, te šta bi to sve značilo. Um stvara niz pojmova iz egzistencijalnih zbilja. U suštini gledano, pitamo se, je li takvaluk pojam koji um stvara? Je li takvaluk egzistencijalna zbilja od koje um abstrahira jedan pojam i u čemu je razlika između svega navedenog? Obratite pažnju. Reći ću ovu u obliku pitanja na primjeru tjelesne snage i energije. Kada kažemo da je neka osoba prvak, šta to znači? Šta znači da je neko junak? Riječ junak ovdje govori o postojećoj zbilji u biću te osobe, koja postoji u obliku energije. Kada kažemo ova osoba je direktor, taj pojam odražava jednu zbilju koja postoji u toj osobi. Zapravo, taj pojam je društvo stvorilo da bi se znalo ko je direktor, a ko je podčinjen direktoru. Sada želimo vidjeti je li takvaluk jedan umski koncept, pojam koji smo ovdje već nekoliko puta citirali iz Kur'ana i Hadisa, ili takvaluk ukazuje na jednu moć u našem biću kojoj smo dali to ime. Je li takvaluk umski koncept ili je egzistencijalna zbilja? U stazi riječitosti zabilježeno je da je Imam Ali, mir s njim, rekao: O robovi Božji, doista je takvaluk sačuvao zaljubljenike u Boga od zabrana njegovih. To znači da se evlije Božije oslanjaju na takvaluk, da ne bi prekršili Božije granice i zapali u zabranjeno. Takvaluk je poput štita koji ratnika zaštićuje od strijela neprijatelja. I ona je nataložila srcima njegovim strah od njega, tako da noći svoje provede u bdijenju, a dane vrele u žeđi. Takvaluk je u stalnoj pomoći vjernicima. Takvaluk toliko uvećava srčane percepcije kao i unutrašnju spoznaju kod vjernika, da to vjernika prisiljava da polovinu noći u osami razgovara sa svojim Bogom, u vrelim danima da posti, kada ima novca da dio toga udjeli siromasima. Vidimo da ovaj pojam, kao što smo i rekli, ima jednu zbilju. Šta su karakteristike zbiljskih stvari? Ovim putem možemo shvatiti je li takvaluk jedna zbiljska stvar ili je konvencionalne prirode. Karakteristike zbiljskih stvari su da imaju zbiljski učinak i različite stepene. Zamislite, jedan prirodan i jedan plastični cvijet. Šta bi govorilo da je cvijet prirodni, zbiljski? Kao prvo, prirodni cvijet ima svoje učinke. Raste, razvija se, proizvodi sebi slične. Ima boju, ima miris. Prema tome, takav cvijet ima život. Pokazuje kod sebe različite boje, proizvodi različite mirise. Njegov razvoj je nekada brži, a nekada sporiji. Međutim, plastični cvijet koji nema zbilju prirodnog cvijeta, nema te učinke. Plastični cvijet od prvog dana do posljednjeg dana ostaje isti. Da prođe milijardu godina, opet bi bio isti. Moguće je da nestane, ali nikada neće rasti. Nikada neće mirisati. Dakle, zbiljska egzistencija kao prvo ima različite stepene, manji i veći intenzitet. Kao drugo ima različite učinke. Kao treće ima različite oblike i vrste. Zbog ovoga nije moguće da takvaluk ima ovakve karakteristike, jer znamo da on čovjeka čuva od grijeha. Isto tako, čovjekova tjelesna snaga i energija imaju izvanjske karakteristike i različite stepene. Jedan čovjek može podignuti 50 kg, drugi 100, a treći 200. Dakle, oni imaju različite egzistencijalne tragove.
Sada želimo reći da takvaluk ima zbiljsku egzistenciju u duši čovjeka koja ima različite učinke, kao što ima i različite stepene. Kao što smo već govorili o stepenima duše, počevši od nadahnute duše te duše koja sebe kori, stigli smo do duše koja navodi na zlo, pa do smirene duše. Sve ovo su moći jedne zbilje. Zbog toga filozofi kažu, duša istovremeno dok je jedinstvena, ona je i sve moći, ali nije jedina od tih moći. Da bismo više shvatili je li takvaluk egzistencijalna zbilja ili ne, obratit ćemo se iskazima u vjerskim tekstovima, filozofskim iskazima, irfanskim iskazima. Svi oni se slažu da je takvaluk sveta stvar, duhovna stvar, stvar koja postoji u duši čovjeka, koja je rezultat čovjekove brige i observacije nad sobom, te čuvanja od činjenja zabranjenih djela. Takvaluk čovjeka štiti od toga da zapadne u sumnjive radnje. Šta je to što čovjeka može sačuvati? Zbiljska snaga ili nešto konvencionalne prirode? Sigurno je to zbiljska snaga. Ako želite čovjeka zaustaviti u nekom poslu, to je jedino moguće snagom. Znajte da je takvaluk jedna pokorna i mirna jahalica, čije su uzde u rukama konjanika koji ga vodi naprijed dok ne uđe u dženet. Možemo li reći da je konj iluzorna stvar i da kao takav konjanika dovodi do cilja? Dakle, kao što je konj zbilja koja svoga jahača dovodi do cilja, takav je i takvaluk koji bogobojaznog čovjeka dovodi do dženeta. Esmaj, čovjek poznat u historiji, kaže: u tami noći otišao sam da tavafim Kabu. Kada sam došao do Kabe, vidio sam mladića lijepog lica, mršavog tijela, kako se čvrsto uhvatio za pokrivač Kabe i u posebnom stanju hvalu iskazuje: o Bože moj, o gospodaru moj, o zaštitniče moj, svi su zaspali, a zvijezde su se ukazale na nebu, ti si jedini vladar budni, po kojem postoji sve što postoji. O veliki Bože, ovo svjetski vladari zatvorili su svoja vrata narodu i na njima postavili čuvare, zavjese su navučene. Svaki zaljubljenik se osamio sa svojom ljubavi, ali o Bože veliki, jedini si ti koji otvorio vrata prema svojim robovima. Došao sam pred tvoja vrata iz ljubavi prema tebi. Pogledaj me i obaspi me milošću, o ti koji si najmilostiviji od milostivijih. Šta može biti razlog da neko usred noći napusti svoju toplu postelju i da se osamljuje sa svojim Bogom? Jedino to može biti neka zbiljska stvar. Ibn Sina je imao učenika po imenu Bahmanjar. Bahmanjar je imao posebno mišljenje o svom učitelju. Jednom prilikom on reče Ibn Sini: što ti ne bi ustvrdio da si poslanik? Ti imaš sve uvjete za to. Ibn Sina nije ništa na to rekao do jedne hladne zimske noći. To je bilo u Hamendanu, a tamo su veoma hladne zime. U jednoj takvoj noći Ibn Sina probudi Bahmanjara i zatraži od njega da mu donese vode, a Bahmanjar, znajući koliko je hladno, reče svom učitelju: ako bi sad popio hladne vode, razbolio bi se. Ibn Sina na to reče: da li sam ja doktor ili ti? Idi, donesi mi vode. Međutim, Bahmanjar ne ustade. Četvrti put Ibn Sina probudi Bahmanjara i reče mu: poslušaj, ezan se čuje. Gdje, reče Bahmanjar? Smunare, reče Ibn Sina i nadoda: koliko je vremenski razmak između poslanika i mene? Bahmanjar reče: otprilike 400 godina. Ibn Sina reče: poslanik je rekao jednu rečenicu i nakon 400 godina ovaj čovjek, koji nije ni vidio poslanika, u tami ove hladne noći ustao je i otišao na munaru da prouči ezan. Ja sam tvoj učitelj koga vidiš i kojeg cijeniš. A koliko god da sam ti govorio da mi doneseš čašu vode, ti nisi udovoljio moje želji. Zato, Bahmanjare, nemoj misliti da je poslanstvo znanje. U stvari, poslanstvo je zbilja koja je izmišljena sa fitretom ljudskim. Poslanstvo se nalazi duboko u biću svakog čovjeka. Ljudi se žrtvuju za njega. Svoj metak troše radi njega. Prema tome, takvaluk je zbilja kao što je i poslanstvo zbilja. Dakle, mi trebamo obratiti pažnju i znati da takvaluk nije umišljena, konvencionalna stvar. Čitajući vjerske tekstove, vidimo da se za takvaluk navodi niz velikih vrijednosti.
U hadisu stoji da je najveća vrijednost takvaluk. Pozivanje na takvaluk nalazi se na počecima svih važnih političkih i kulturnih oporuka i savjeta. Svaki učenjak, kada želi nekoj osobi predati odgovornost, prvo se poziva na takvaluk. U Kur'anu ima jedna veoma lijepa misao koja glasi: a najbolja odjeća za vas je odjeća takvaluka. Neki misle da biti vjernik znači biti ograničen. Nije tako. Oni nisu shvatili takvaluk. Pogledajmo kako Kur'an za vjeru kaže da je odjeća. Analizirajmo odjeću koju nosi čovjek. Ima li čovjekovo tijelo vrijedno sa odjećom ili bez nje? Stvara li odjeća kod čovjeka ograničenja ili ne? Odjeća je zaštita za čovjeka. Je li obuća za čovjeka zaštita ili mu stvara ograničenja? Bunimo li se kada obujemo obuću i tvrdimo da smo zarobljeni? A Kur'an kaže: a najbolja odjeća za vas je odjeća takvaluka. Takvaluk je jedna vrsta odjeće i štiti čovjekovu dušu od opasnih dešavanja koja prijete da čovjeka odvedu u vječnu propast. Takvaluk ne dozvoljava da se šeitanove kanđe zariju čovjeka. Takvaluk od čovjeka udaljuje dušu koja navodi na zlo. Ovo je zaštita, kao što i obuća štiti nogu od trnja i sličnoga. Časni Kur'an kaže: ko bude s takvalukom, odnosno bogobojazan, Allah će dati izlaz i oskrbit će ga odakle ne bude ni računao. Takvaluk čovjeka spasava iz teških situacija. U hadisu uzvišeni Bog kaže: tako mi moje časti i ljepote, ako bi nebesa i zemlja i sve ono što je na njima htjeli jednog od mojih robova da unište, ali on bude imao takvaluk, taj takvaluk će ga učiniti jakim da navlada zemlju, nebesa i sve ono što je na njima. Čovjek s takvalukom uvijek razmisli prije nego što nešto želi uraditi, dok čovjek bez takvaluka nije takav. Zbog toga se u hadisu kaže da je kod razumna čovjeka jezik nakon razuma, a kod neznalice prije razuma. To znači da prvo promisli, a tek onda govori. Međutim, neznalica prvo nešto kaže, a onda uvidi da je pogriješio. Razuman čovjek nije takav. Imam Ali, mir s njim, kaže: Boga mi, čak da mi se daje svih 7 prostranstava s onim što je ispod nebesa njihovih, da bih otkazao poslušnost Bogu, otimanje makar jednog zrna ječma mravu, ne bih to učinio. Ako jedna osoba bude spremna da sve što je na nebesima i zemlji ne zamijeni za jednu ovako naoko beznačajnu nepravdu, pa postane vladar umeta, hoće li on činiti nepravdu svojim podanicima? Opći rezultati naše današnje rasprave su: takvaluk ima egzistencijalnu zbilju, ima različite stepene i zbiljske tragove u čovjekovoj duši. Prema vjerskim tekstovima, takvaluk je opisan kao aktivnost duše radi očuvanja Božjih vrijednosti i poštivanja ljudskih načela. Takvaluk ostavlja trag na misao, moral i ponašanje. I to je pokazatelj da takvaluk ima zbilju koja jača dušu i volju, a čovjeka štiti od nemilih događaja. Izrazi u vjerskim, irfanskim i filozofskim tekstovima koji se bave pojašnjenjem takvaluka koncentrirani su oko činjenice da je takvaluk sveta stvar koja se stiče poštivanjem općih vjerskih uputa i temeljnih ljudskih načela. Takvaluk čovjeku koji ga posjeduje daruje zaštićenost, a ne ograničenost. Takvaluk čovjeka ogrće odjećom zaštićenosti, kao što i cipele štite noge. Takvaluk za posljedicu ima da čovjeku osigurava sigurnost u ekonomiji i politici. Prema tome, čovjek s takvalukom nalazi se na čvrstim osnovama koje su volja, snaga duše i posvećenost temeljnim načelima vjere i ljudskosti. Nadam se da će nam uzvišeni Allah pomoći da u ovom mjesecu steknemo takvu moć i snagu, u čijem okrilju ćemo sebe, svoju djecu i društvo sačuvati od moralnih uprljanosti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala vam profesore, to bi bilo sve za danas u Ramazanskom biseru. Vidimo se opet sutra.